Pavičiću, evo, kada ste uzeli ovu knjigu koju večeras predstavljamo u svoje ruke, što ste pomislili i kakav je bio nekako prvi susret sa Pramarijom kad ste ga vidjeli i kad ste, evo, shvatili tko je on? Pa, evo, za početak, sve vas lijepo pozdravim, hvala Isus i Marija, dobro večer svima, drago mi da ste baš u ovom velikom, velikom broju došli odati priznanje uživo Pramariju Knezoviću koji je u biti rijetka pojava na našem, u našem i medijskom i u crkvenom prostoru. Prvo da odgovorim, kolega Dragane, na ovo vaše pitanje. Kad sam vidio ovu knjigu, prvo što sam pomislio, bilo mi je žao što takve knjige nemamo i u Hrvatskoj. Dakle, Pramariju istražio crkvu i medije, odnos s medijima u BiH. Nama bi u Hrvatskoj ovako nešto bilo dragocjeno. Tako da ako se neko povede za njegovim primjerom i napravi ovako nešto u Hrvatskoj, to će biti kapitalno djelo za nas koji se bavimo iz medija, bavimo vjesnim zajednicama. Što reći o Pramariju? Pramariju je, dakle, prepoznatljiv u javnosti. Prepoznatljiv u javnosti kao svećenik, kao fratar, međutim, prepoznatljiv u javnosti kao osoba koja sudjeluje u javnom i društvenom životu i to prije svega pišući. Nije lako pisati. Pisat može svatko, ima ljudi koji lijepo pišu, pa pišu za sebe, pa to njih nikad ne objavljuju, neko bi rekao džabe pišu. Ima ljudi koji pišu svašta i to objavljuju, ti su još u zaludnijem poslu ako to što pišu nije primjereno i ako ne valja. Međutim, ono što je kod Pramarija jako važno je da on piše točno ono što zna, u pravom je trenutku, dakle, to je jako, jako važno, u pravo vrijeme napisati ono što je potrebno i ono što mi se čini vrlo, vrlo bitnim, to je da on piše sa vrlo velikom otvorenošću i hrabrošću, dakle sa kuražem napisati ono što misli o određenoj pojavi, odnosno što je istina o nečemu i što treba u tome trenutku izreći. Dakle, izreći to u pravom vrijeme, u pravom trenutku, sa dovoljnom količinom hrabrosti, izaći s tim u javni prostor, svoje od Pramarija Knezovića, dakle, prepoznatljivu javnu osobu. I to na više medijskih razina, ajmo reći na više medijskih platformi. Dakle, od pisane forme kolumne do Facebooka, društvenih mreža, radija, njegovih redovitih emisija, uređivanja radijskog programa gdje je bio, dakle, sudjelovao YouTube kanala, odnosno podcasta i svega toga. Dakle, sudjelovati u medijskoj areni na jedan takav suvremeni način, mislim da je Pramariju doista rijetka pojava u našem cjelokupnom prostoru crkve i u Hrvatskoj i u BiH. A taj prvi susret kada ste malo uspjeli možda i pogledati ono što Pramariju objavljuje na YouTube-u, što piše u svojim kolumnama, kakav je bio dojam o Pramariju? Pa, Pramariju piše zapravo onako kakav on jest. Dakle, on je takav, on je otvoren, on je kritičan, on će vam i u osobnom susretu skresati u vrh ono što vam ne valja, ili, a pohvaliti vas kad valja, dakle, tako i piše, obraća se izravno, direktno, bez ikakvog sustezanja. I kad sam se sreo s njegovim pisanjem, u biti sam u njemu prepoznao i mnogo onoga što je sam dijeli. Mislim da čovjek, odnosno novinar, svatko ko sudjeluje u javnom i medijskom prostoru mora biti upravo takav. Bez kompromisa, dakle, uvijek u odnosu prema onome što drži istina, odnosno ono što istina jest, ne skrivati se ni iza koga i govoriti, odnosno pisati ono što je točno. Tako da je Pramarija tu na neki način i uzor i partner u tome svemu, pa kad želim provjeriti, testirati neke svoje ideje, onda počitam šta je Pramarija napisao. Hvala mi se, Marije, s moje strane, prije nego odgovorim na upit Dragana, mogu vam reći da je jako neugodno, lakše je puno pisati knjigu i mukotrpno raditi, nego ovdje slušati o sebi, baš se nekako osjećam nelagodno, ali eto, to treba preuzeti kao dio tog vremena koji sa sobom nosi javnost i svi ti javni nastupi. Sjećam se kad sam počeo na nagovor mnogih fratara pisati kolumne našim ognjištima, već 8 godina se to događa. U prvome malome tekstiću sam napisao sljedeće. Počinjem pisati i znam da se mnogi sa mnom nećete složiti. Znam da ćete mnogi na mene biti ljuti. Znam da ću svojim pisanjem steći malo prijatelja, možda još više neprijatelja. Ali sam zaključio to ovako. Uopće nije važno.
Jer kada bi se vi sa mnom slagali što ću ja pisati, onda ne bi bilo nikakva smisla da ja pišem. I u tom smislu, ovo što je gospodin Pavičić rekao, to je jedan izazov. I zato sam htio da i naša katolička crkva, općenito, da osobito ova naša partikularna crkva u Bosni i Hercegovini, uspije iskoračiti u nečemu naprijed. I ovo što vi kažete, izvadili ste citat iz knjige, naći svoje mjesto pod suncem. Mi znamo kada bilo što bude dugo bez sunca, ono nema više života. U svijetu smo koji se može na različite načine promatrati. Mnogi će generalizirati, kazati da je ovo svijet globalizacije, globalnog vremena. Drugi će kazati da je svijet, ne znam, nija individualnih pojava, individualizma, različitih izama, ideologija. Treći će kazati da je na snazi svijet demokratskih procesa. A ja iz ove svoje medijsko-svećeničke pozicije bih rekao da mi ponajprije živimo u eri ili u civilizaciji medija. Jer upravo mediji kreiraju sve ove druge sastavnice koje sam spomenuo kao dionice svega toga što se putem medija nama i prezentira i nudi. Jer do globalizacije je upravo došlo zbog medija. Mogućnost demokracije je moguća jedino uz medije. I zato sam htio ovom knjigom kazati, evo da vidim kako u toj areni, kako se na toj sceni snalazi katolička crkva koja je osnovno i glavno poslanje vršiti svoju službu, a to je dakle navještati, govoriti. Jer nemojmo zaboraviti da se sve dogodilo zapravo po komunikaciji. U početku bijaše riječ, to je komunikacija. Dakle, Isus u naš svijet dolazi po komunikaciji. Mariji je posredovano od anđela, dakle, to je komunikacija. I riječ u početku bijaše, a onda riječ postade Bog, riječ tijelo postade. E tako je u smislu medija. Oni su riječ, oni su poruka, oni su gesta koji mogu stvarati dobre učinke ako su ti mediji, naravno, u trezvenim, etičnim i moralnim rukama. Evo, nešto smo čak i u ovom vašem govoru Femari naznačili o čemu ćemo govoriti u nastavku. Naravno, predstavljamo knjigu, ali ćemo se malo dotaknuti i medija, i crkve, i djelovanja u medijima. Pa evo, kolega Pavičiću, djelujete vi dugi niz godina, naravno, u svjetovnim medijima, ali pišete o crkvenim temama. Kako je biti novinar i kolumnist koji se hvata u koštac sa izazovnim temama djelovanja crkve baš u ovom našem vremenu? Da, točno. Pišem o crkvi već gotovo 30 godina i mogu reći da je to s jedne strane lijep i ugodan posao, međutim s druge strane jako težak i odgovoran. Čovjek se mora držati različitih pravila, dakle novinarskog zanata, dakle našeg nekog nepisanog kodeksa, pravila po kojima radimo, dakle točnih informacija, plasiranje toga. S druge strane, postoji danas jedna glad, jedna želja za senzacijom, pa se onda naši mediji, naša uredništva trude zadovoljiti i tu glad čitatelja. Znači, čovjek mora biti obrazan da ne prokliže na tom skliskom terenu i ne ode u taj senzacionalizam. A s druge strane, mora donositi iz crkve, ali i svih drugih i ostalih vjerskih zajednica, mora donositi i izvlačiti na svjetlo dana one dobre stvari koje se u njima događaju. Ne događaju se uvijek, nažalost, dobre stvari. Ima neke ružne stvari. I treba reći otvoreno, ne treba od toga bježati. Zapravo, to služi kao neko počišćenje. Danas vidimo, pogotovo u posljednjih nekoliko godina, na razini sveukupne cijele crkve, na primjer što se tiče ovih pedofilskih skandala i krizala koje su se dogodili, ih se doista ne smije niti crkveno, niti pravno, niti zakonski, niti medijski drugčije tretirati nego kao evidentno zlo. I pred njih ne treba također stajati sablažnjivo i gledati da se o tome ne piše, da se o tome kao onda neće govoriti. Dakle, postoje nekoliko razina informiranja i u tome svemu čovjek u biti treba zadržati onu svoju novinarsku narav koju ima. Ja sam naravno još uvijek u toj staroj novinarskoj nekakvoj školi, generaciji u kojoj su nas učili da su čitatelji naša najveća vrijednost. Dakle, vi koji kupujete novine, koji konzumirate naše medije, mi radimo za vas. Dakle, mi smo vaše oči, mi smo vaše
vaše uši podnijete, vi ne možete dostaviti, možemo mi i mi moramo to prenijeti vama, vjerodostojno, onako kao što smo mi to čuli i vidjeli. Evo sam ja napravio intervju sa Marijom Knezovićem, ne mogu doći u redakciju i pola toga izmisliti, vama to poslati i reći, gledajte, to vam je Fran Mario rekao. Ja moram točno napisati ono što vam rekao, prenijeti mi njegove riječi, misli, doslovce koje je on uputio da bi složio. Tako se prema svakome zadatku, prema svakoj formi, čovjek u novinarskom poslu mora odnositi. A s druge pak strane, čuje se želja, a evo i posebice među vjernicima, da svećenici i crkva budu više aktivni upravo kroz medije, kroz društvene mreže. Kako o tome promišljate, obojica? Danas je, ja mislim, općenito borba na tržištu za monopole, dakle razne monopole, ne samo tržišne ekonomije, ne samo monopole na ekskluzivna prava, nekih, ne znam, nija brendova, nego danas se želi provesti monopol na javni govor, na riječ, gdje si određena ekipa ili kasta koja je moćna utvara, da je samo njima dopušteno javno oblikovati društvo i govoriti. I oni zbog toga danas žele utišati glas katoličke crkve, govoreći općenito kao katoliko, sveopće katoličku crkvu, iz jednog, sasvim jednostavnog razloga. Jer danas kad promotrim ovaj svijet, ne postoji nijedna institucija, sad na tu razinu svodim crkvu, koja još uvijek neovisno funkcionira i govori u ime mnogih koji su u nemogućnosti da govore. I zato se s te strane želi crkvu ušutkati sa nekakvim stereotipima, nije njima mjesto da se miješaju, ni njihovo da govore, i onda se tu, umjesto da otvorimo uho, da to čujemo, bez obzira što to može biti što Isus govorio tvrd govor. I sada kada bismo u slici možda evanđeoski predstavili u kakvoj se situaciji nalaze danas općenito ljudi koji žele govoriti istinu, nalaze se situaciji kada je Isus došao u Nazaret, u svoj zavičaj, svojima je govorio nešto najbolje. Govorio im je o promjenama života za njihovo dobro. Govorio im je o zlu i nemoralu za njihovo dobro da se promijene. Oni su ga htjeli strovaliti slikice. Dakle, danas svi koji žele pisati istinu, svi koji žele upozoravati na moralna osakaćena ovog svijeta, oni su na litici. Njih se želi strovaliti i reći odlazi iz našega mjesta. I zato u tom smislu se želi ušutkati pastire, crkve i crkvu, jer se želi držati monopolno javni govor. I ono što smo u komunizmu imali verbalni delik, sada imamo govor mržnje. Tako da već sutra dolazi vrijeme kad će svećenik možda s oltara biti u poziciji da neće smjeti govoriti o nekim moralnim nakazama ili ne znam nije, abuzusima svojih vjernika. O istospolnim brakovima, o nevjenčanima, zajedno žive itd. gdje će ga netko tužiti da je to govor mržnje. I tako da umjesto verbalnog delikta imamo govor mržnje. Da, mislim, budimo posve iskreni. Dakle, mijenjaju se društvene norme i mijenjaju se društveni standardi. Mijenja se slika svijeta. I netko moćan, netko snažan, neka snažna ideologija želi promijeniti sliku svijeta. Želi promijeniti sliku. Crkva je čuvarica opravo te slike svijeta. Uzmite samo primjer obitelji. Sve ovo što se događa posljednjih godina, od roda i spola, istospolnih zajednica, definicije obitelji, to je promjena društvenog standarda, to je promjena društvene norme. Crkva ne da da se mijenja taj standard i ta norma. Crkva dakle, ima pravo govoriti i reći mi to ne dopuštamo, mi vjerujemo, mi znamo, mi smo uvjereni, ovdje piše, pročitajte, to nije tako. Dakle, mi ne damo da se ta norma mijenja. Da li onda treba biti zatvoreno u sakristiju i to govoriti samo onima u najužem krugu koju čuju ili ima pravo izaći van i reći što misli? Naravno, po svim demokratskim uzusima ima pravo izaći van i reći što misli. I reći, mi mislimo drugačije. Uskratiti joj to mišljenje, pa to je diskriminacija. Dakle, svi oni koji se žale da su tobože diskriminirani, sada diskriminiraju onoga ko želi izreći svoju istinu. To nije izmišljena istina, dakle, to je istina koja egzistira. Da nije obitelji, da nema braka između muškarca i žene, to što su recimo u Hrvatskoj bile
polemike nekoliko zadnjih godina. Dakle, ne bi bilo ni naznaka, to su evidentne istine, to nisu neće izmišljene istine, međutim ta se slika svijeta želi promijeniti. Sada, da li crkvu držati u sakristiji, u izolaciji ili ne? Međutim, postoji čak i jedan drugi refleks koji se tu pojavljuje u crkvi, a on je zapravo na razini dakle, da crkva sama sebe u strahu od toga svijeta da ne bude prozvana, ili kao što veli pravnari, gurnuta slikice, da sama sebe ne zatvori u sakristiju. Meni se čini da je ta opasnost čak i mnogo veća nego ovo što je neprijatelj crkve žele zatvoriti. Evo, upravo na tom tragu možemo onda malo progovoriti. Usmjeravanje određenih tema, naglašavanje određenih tema, kako dobro promišljati? A gledajte, mediji nedvojbeno imaju svoj interes. Dakle, vlasnik medija, uredništvo medija ima svoj interes, ima svoj svjetonazor, ima svoju poziciju i svatko, dakle, u tome svemu traži svoju publiku. Dakle, svatko kupuje, evo, večernju listu koju ja radim, koji je prisutan i ovdje kod vas, zna zašto ga kupuje. Zato što mu odgovara ono što ovdje piše, što se ovdje promiče, da je sve u redu. Volio bih reći nekoliko stvari o cenzuri i o autocenzuri. Tu se dosta mistificira oko cenzure. Naime, nema cenzure u medijima, kako bih rekao. Ja nisam cenzuriran. Postoje forme medijskog načina pisanja. Na primjer, ja kada izvještavam sa ovog večerašnjeg predstavljanja, ja bih opisao što se ovdje dogodilo i taj tekst bi izašao sutra u novinama. Ja sam danas napisao svoju kolumnu koja će izaći sutra u večernjem listu, nju nitko neće taknuti, niti jedan zarez tekstu neće promijeniti, jer je kolumna moj autonomni slobodni prostor u kojem ja mogu izdati što god želim. Kada se dogovori s uredništvom za neku temu, onda dogovaramo kako ćemo napisati. Naravno, ja ne želim pisati ni pod kojim uvjetima, ako to nije točno istinito. No, na primjer, imate nešto što ljudi miješaju, to se zove uvodi, dakle, jedinstvo je prvo sličan tekst kolumni, početku novina sa slikom autora. Ja sam jedan put napisao jedan tekst koji nije bio po volji uredništva i oni su gledali ga malo ublažio. Mi znamo da je to tvoj stav, ali ovo je uvodnik u kojem se izražava stav uvodnih uredništva, pa ga malo ipak ublaži da ne ispada. Ali to nije cenzura, ja prezentiram stav uredništva. Ja samo mogu reći da sam htio gledati kako ne želim pisati znači neko drugo, ali sam smatrao da ima bolje da ja napišem pa da malo ulažem neke svoje stavove, a da taj stav uredništvo uvijek. To je to što se tiče te cenzure, ali ne treba previše mistificirati. Dobro, naravno da postoji cenzura u obliku i slažem se sa gospodinom Pavičićem, nego postoji selektivnost ili odabir, recimo, tema i sugovornika. Kroz dva možda mala primjera, ne osoba, ali nije važno koliko ćete vi puta nastupiti na televiziji na radiju, nego je važno kojeg se teme otvoriti s vama. Dakle, može se dogoditi da određena osoba možda pet puta bude gost, primjerice u najboljem terminu na hrvatskoj televiziji, ali to ne znači da će to sve njegovih poruka imati učinka. Zašto? Jer sad se tu događa ta jedna, recimo tako, autocenzura ili tiha cenzura ili naručeni razgovor, gdje te zapravo pita i spreče te ono što je nebitno. Zato je Chomsky govorio da su danas mediji sastavljeni od bitnih laži i nebitnih istina. Istine koje su nebitne, ali bitna laž. Tako da ništa to ne znači. Mi možda možemo kazati, pa vidite, televizija je multietična, sudjeluju svi, ali pitanje je što ćete pitati. Dakle, tada s ovom svijetu i općenito misli, nije problem odgovora, nego nema kvalitetnih pitanja. Drugo, ono što volim publici reći u slici konzerve. Vi svi povremeno uzmete konzervu, pa čak i ja rado, premda časte sjajno kuhaju, slušajte. Ajmo malo ovako probati otvoriti sebi svijet. Neću sad govoriti o vrsti konzerve. Dakle, kad konzervu u tvornici prave, barem četiri kategorije imaju te konzerve, koja je potpuno ista izvana, ali ima za istočno-europsko tržište, za istočno tržište, za elitne zemlje zapadnog tržišta i za prekooceanske zemlje. I nijedna konzerva nije ista, premda je u deklaraciji potpuno ista. Slušajte, gospodo. Dakle, konzervu ne jedemo mi istu u Širokom Brijegu kao oni u Imotskom. Iz iste tvornice nije ista. Kako nama onda
uopće može doći u misao da mi imamo mogućnost konzumirati informacije i vijesti i medije iz prve ruke ili prve klase i kvalitete. Ne. Ako u konzervama postoji 1, 2, 3, 4 neki niz, možete misliti kako je u medijima. I mi dobivamo reducirane informacije od korporativnih medija koje su za naše tržište, a sve to ima svoj interes i to je na neki način puno gore od cenzure. To je obmana, manipulacija i zato mi moramo biti educirani da uistinu znamo koja je to klasa. I to su ti problemi, otvaranje tema, koje teme otvaramo, to je bit medija danas.